Brokula. Brokula je kao super junak povrća koji čuva naše tijelo i daje mu super moći s vitaminima i čarobnim antioksidansima. Grašak. Grašak je malo zeleno blago koje raste u sočnim mahunicama poput malih kuglica. On čuva kosti i srce. Mrkva. Mrkva je narančasta čarolija koja čuva naše oči. Čini zalogaje hrskavima i dodaje šarenilo svakom jelu na tanjuru. Luk. Luk je povrće koje nas može natjerati da plačemo, ali kad se stavi u jelo, pretvara se u tajanstvenog superheroja koji tjera sve bolesti. Kupus. Kupus je kralj zime. Poput čarobnog omotača čuva naše trbuščiće i pruža nam snagu. Cvjetača. Cvjetača je kao cvjetna pahulja u tanjuru, ukusan junak koji čuva zdravlje srca i krvožilnog sustava. Krumpir. Krumpir je jedna od najpopularnijih namirnica na svijetu. Pretvara se u pire ili hrskave krumpiriće, čineći svaki obrok posebno ukusnim. Bundeva. Bundeva je prava jesenska čarolija koja se pretvara u ukusne pite, juhice i slatki pire, donoseći toplinu i radost na naš stol. Zelena salata. Zelena čudotvorka, hrskava i osvježavajuća, prava vitaminska poslastica koja čini svaki zalogaj ukusnim i zdravim. Krastavac. Krastavac je osvježavajući heroj u svijetu povrća. Pun je vode, čisti nas od otrova i čuva naše zdravlje. Brokula. Grašak. Mrkva. Luk. Kupus. Cvjetača. Krumpir. Bundeva. Zelena salata. Krastavac.